Dobar dan i dobrodošli u video lekciju o prezentu, koja je namijenjena učenicima 5. i 6. razreda. Danas ćemo naučiti prepoznati prezent kao glagolsko vrijeme, tvoriti ga i pravilno upotrebljavati kako u govornoj, tako i u pisanoj komunikaciji. Za rad su vam potrebni olovka, papir te računalo ili tablet s pristupom internetu. Kada vam tijekom video lekcije postavim neko pitanje, zaustavite video, zapišite pitanje, odgovorite na njega, pa ponovno nastavite s praćenjem. Na početku našeg susreta pročitat ćemo bilješke jedne učenice. Svako jutro budim se u 6 sati. Moja budilica nikada ne zaboravlja što joj je posao. Brzo se odjevam i spremam posljednje sitnice u školsku torbu, dok mi mama priprema doručak. U školi me čekaju prijatelji kojima se radujem, ali tu su i obveze za koje ne mogu reći isto. Najdraže su mi oni dani kada nemamo ispite. Tada se bezbrižno družimo i igramo. Popodne, nakon dolaska iz škole, učim, pišem zadaću i pohađam sate klavira. Mama uvijek kaže: moraš naporno raditi da postigneš dobre rezultate. Odrasli smatraju da djeca nemaju briga i to me ljuti. Nitko ne zna koliko mi problema stvara Bartol iz prve klupe. Ovaj će nam tekst poslužiti kao predložak na kojemu ćemo se upoznati s prezentom. Stoga vas molim da sada zaustavite ovaj video i pozorno promotrite tekst. Razmislite o tome kojoj vrsti riječi pripadaju riječi koje su crvenom bojom istaknute u njemu. Zasigurno ste zamijetili da su crvenom bojom u tekstu istaknuti glagoli, riječi koje izriču radnju, stanje ili zbivanje. Promotrimo nekoliko izdvojenih rečenica iz našega polaznoga teksta. Zapišite ih, pa potom glagolima koji su u njima istaknuti odredite osobu i broj. Zasigurno ste prepoznali da je glagol u prvoj rečenici "svako jutro budim se u 6" izrečen u prvoj osobi jednine. U drugoj rečenici "moja budilica nikada ne zaboravlja što joj je posao" glagol je izrečen u trećoj osobi jednine. U trećoj je pak rečenici glagol izrečen u trećoj osobi množine. Promatrajući istaknute glagole u rečenicama, možemo se zapitati izriču li oni prošlost, sadašnjost ili budućnost. Svi istaknuti glagoli u izdvojenim rečenicama izriču sadašnjost i nalaze se u prezentu. Stoga možemo zaključiti da je prezent jednostavno glagolsko vrijeme kojim se izriče sadašnjost. Molim vas da ponovno zaustavite video zapis i zapišete tu definiciju. Nakon što ste zapisali definiciju, pokušajte riješiti sljedeći zadatak. Konjugirajte u prezentu glagole gledati, učiti, jesti i čuti. Pogledajmo kako izgledaju konjugacije tih glagola. Gledam, gledaš, gleda. Gledamo, gledate, gledaju. Učim, učiš, uči. Učimo, učite, uče. Jedem, jedeš, jede. Jedemo, jedete, jedu. Čujem, čuješ, čuje. Čujemo, čujete, čuju. U svakoj glagolskoj osobi prezent se sastoji od jedne riječi, te stoga kažemo da je on jednostavno glagolsko vrijeme. Promatrajući glagole u promjeni po glagolskim osobama, možemo zaključiti kako se svaki od njih sastoji od nepromjenjivoga dijela riječi i promjenjivoga dijela riječi. Nepromjenjivi se dio neke riječi zove osnova riječi, a onaj dio koji se može mijenjati zove se nastavak. Promatrajući primjer konjugacije glagola gledati u prezentu,
Zaključujemo da je prezent glagolsko vrijeme koje se tvori dodavanjem nastavaka na osnovu. Osnova na koju se dodaju nastavci kako bi se tvorio prezent zove se prezentska osnova. Zapišite u svoje bilježnice kako se tvori prezent. Da bismo mogli tvoriti prezent, najprije moramo naučiti kako dobiti prezentsku osnovu. Prezentska osnova dobiva se odbacivanjem nastavka u trećoj osobi množine prezenta. Treća osoba množine prezenta glagola učiti glasi uče. Oduzmemo li joj nastavak e, dobit ćemo prezentsku osnovu uč. Na isti način, dakle, oduzimanjem nastavka u trećoj osobi množine prezenta, dobili smo prezentske osnove glagola gledati, jesti i čuti. Sada zapišite pravilo o dobivanju prezentske osnove i njegove primjere. Nakon što ste zapisali pravilo o dobivanju prezentske osnove i njegove primjere, pozorno pročitajte izdvojene rečenice i pokušajte odgovoriti na pitanje koje nastavke mogu imati glagoli u prvoj osobi jednine prezenta. Iz ponuđenih primjera vidimo kako u prvoj osobi jednine prezenta glagoli mogu imati nastavke im, jem, em i am. U prezentu nekih glagola dolazi do glasovne promjene koja se zove jotacija. Jotacija je glasovna promjena u kojoj se glas j spaja s nekim drugim glasom, pri čemu nastaje novi glas. Prezentskoj osnovi glagola vikati dodaje se nastavak jem, pri čemu nastaje oblik vičem. Glas k spaja se s glasom j i pritom nastaje glas č. Na isti način nastali su oblici pišem od glagola pisati i nižem od glagola nizati. Osim jotacije, kod nekih se glagola u prezentu provodi i palatalizacija. To je glasovna promjena u kojoj glasovi k, g i h, nađu li se ispred glasa e, prelaze u glasove č, ž i š. Dodavanjem nastavka e prezentskoj osnovi glagola teći dobili smo oblik teče za treću osobu jednine. U tom je primjeru glas k ispred glasa e prešao u glas č. Na isti je način glas k prešao u glas č u prvoj osobi jednine glagola peći. Nakon što ste vidjeli kako se tvori prezent, pogledajmo kako se tvore upitni i niječni oblik toga vremena. Pokušajte sljedeće rečenice preoblikovati u upitne i niječne. Preoblikovanjem rečenice svaki dan prijatelji i ja igramo društvene igre, dobili smo upitnu rečenicu. Igramo li prijatelji i ja svaki dan društvene igre i niječnu rečenicu. Prijatelji i ja ne igramo svaki dan društvene igre. Na isti smo način od izjavne rečenice voliš putovati i upoznavati nove krajeve, dobili upitnu rečenicu voliš li putovati i upoznavati nove krajeve i niječnu rečenicu ne voliš putovati i upoznavati nove krajeve. Iz navedenih primjera zaključujemo da se upitni oblik prezenta glagola dobiva dodavanjem čestice li jesnom obliku glagola. Niječni se pak oblik prezenta glagola dobiva dodavanjem čestice ne. U hrvatskom jeziku imamo dva pomoćna glagola koji nam služe za tvorbu nekih glagolskih vremena. To su glagoli biti i htjeti. Nakratko zaustavite video zapis i zapišite koji su to pomoćni glagoli u hrvatskom jeziku i čemu oni služe. Pomoćni glagol biti u hrvatskom jeziku može imati naglašeni
nenaglašeni, niječni i svršeni oblik. Naglašeni oblik glagola biti glasi. Jesam, jesi, jest. Jesmo, jeste, jesu. Nenaglašeni oblik glagola biti glasi. Sam, si, je. Smo, ste, su. Niječni oblik glagola biti glasi. Nisam, nisi, nije. Nismo, niste, nisu. Svršeni pak oblik glagola biti glasi. Budem, budeš, bude. Budemo, budete, budu. S obzirom da će vam navedeni oblici glagola biti potrebni za tvorbu nekih glagolskih vremena, zapišite ih u svoje bilježnice. Pomoćni glagol htjeti u prezentu može imati naglašeni, nenaglašeni i niječni oblik. Njegov naglašeni oblik glasi: hoću, hoćeš, hoće. Hoćemo, hoćete, hoće. Nenaglašeni oblik glagola htjeti u prezentu glasi: ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će. Niječni oblik glagola htjeti u prezentu glasi: neću, nećeš, neće. Nećemo, nećete, neće. Prezent glagola htjeti koristi se u tvorbi futura prvoga. Zato je važno da i njega zapišete u svoje bilježnice i ponovno zaustavite ovaj video zapis. Sve što ste naučili o pravilnoj uporabi glagola u prezentu primijenite u minuti za pravopis. Riješite zadatak i ispravite gramatičke i pravopisne pogreške u zadanim rečenicama. Ako ste glagole u negaciji ne da i ne zna napisali odvojeno, ispravili ste pravopisnu pogrešku. Iz primjera u polaznome tekstu i izdvojenim rečenicama tijekom današnje video lekcije mogli ste zaključiti da se negacija uvijek piše odvojeno od glagola. U trećoj rečenici umjesto da li znaš gdje sam ostavio mobitel, gramatički ispravno znaš li gdje sam ostavio mobitel. Minutom za pravopis našu današnju lekciju o prezentu priveli smo kraju. Ne zaboravite da je prezent jednostavno glagolsko vrijeme kojim se izriče sadašnjost. Kako biste uvježbali i provjerili sve naučeno o prezentu, za domaću zadaću napišite anegdotu iz školskog života u kojoj će svi glagoli koje ćete upotrijebiti biti u prezentu. Prije nego li se posvetite rješavanju domaće zadaće, još ću vas samo podsjetiti da je anegdota kratka književna vrsta koja govori o kakvom neobičnom događaju s duhovitom poantom. Srdačan pozdrav i hvala vam što ste s pozornošću pratili ovu video lekciju.